i veseli bili. Zdravko Rejić, novinar Slobodne Dalmacije i Jutarnjeg lista. Ovo je moj talk show Istinom do gola. Večeras je moj gost, znameniti skijaški trener, ali ne samo, nego sportska veličina, čovjek koji je pravi čudotvorac, a to je Ante Kostelić. Ostanite s nama, bit će zanimljivo. 240 sekundi za promidžbene poruke. evo ovo nas u studiju eurovala vijeko šimić gazda ove firme je tu su rađeni ovi filmovi o Janici i, i kostelićima od bruna kovačevića prema tome ovo ovaj, ovaj, je sretna okolnost a druga sretna okolnost je što se mi donija sada šta ste mi donijeli jer ja moram ipak radi reda davati vi eh, ovaj, ovaj priču o josipu Baraću. Kad ja vidim ovu priču o Josipu Maraću, a to se može pogledati ova slika, ko je to? To je osnivač Hajduka, odnosno čovjeku je da ime Hajduku. To je senzacionalna priča, a to je brat od Dida, od Ante Kostelića. Čućemo tu priču jer ona je vrlo zanimljiva. Ipak, ali krenimo mi od, od, od skijanja. Ante, danas na stazama nema eto Janice, nema Ivice. Kako se osjećate sada? Pa, osjećam se normalno. Ovaj, oni, su, oni su svoje, svoje odradili, karijere, svoje, svoje njihove karijere su završene. E, Janić nažalost, možda malo ranije nego što smo se nadali, odnosno nego što bi to se očekivalo. A, e, a, ali je Livica... I, i, ipak se na taj način možda i okoristio, Ta, tako da je, da je, da je poslije kad sam, ja sam radio sa janice, ja sam bio odgovoran za njezino treniranje, ne? a onda smo poslije kad je ona otišla, ja sam imao slobodne ruke da, i, da nastavim sa Janicom koji je u to vrijeme bio na jednoj silaznoj putanji i onda e, se polako se počeo dizati i sve za do trenutak dok nije postao najbolji na svijetu, dok nije svoju uh, ukupnu pobjedu u svjetskom kupu. Da. Eto, to je, mislim, pa, kratko... Uh, ta... Ima li nade neke, ima li neke šanse da se... Po... Ne, nema šanse, sigurno ni Janica i Ivica neće biti nadmašeni, to su iluzije, ali ima li neke nade za neku našu novu skijašku zvijezdu? <laughs> pa ima nade, međutim, gledajte, to je slično kao i, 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 i kao jedna... Uh, jedno pitanje ili jedna parola koja se provlači u, u, razgovori, u razgovorima, recimo, ne znam, i u odnosima sa mnom, eh, kad, kad mi kažu da, ovaj, da sam ja to mogao napraviti samo sa svojom djecom. Gledajte, eh, ako se radi o, o jednom takvom nizu, mislim, eh, najviših sportskih priznanja, kao što je deset olimpijskih medalja, koje su njih dva osvojili, eh, za to treba vremena, zato sam ja potrošio jedan život. I prema tome da li će netko potrošiti drugi, drugo, drugi netko potrošiti svoj život da, da, stvori, da stvori, da opet producira deset olimpijskih medalja, to je, to je teško reći. Ne? <laughs> to ja je, to jednostavno je, ne znam ne kažem da mi to nije važno, ali mene to zapravo stvari ne zanima i ne znam. Ja samo znam da, da, to, da, se to ne može, da se to ne može dogoditi na način nekog bijelog šala ili, ili bilo kakvim drugim Bogus, nekim, Bogus. nekim kratkim, kraćim čudotvorstvom, nekim potezom, nekom nekim promjenom nekog trenera ne znam u Dinamo Hajduku ili reprezentaciji Hrvatske, to je stvar koja je, je, je toliko, ona je toliko kompleksna i toliko je, toliko vremena zahtjeva da, da je u odgovoru na to vaše pitanje koje je naravno direktno i direktno i ljude to zanima, ja nikako ne mogu ni na to direktno odgovoriti jer ja ne znam da li će netko imati, da li će neko imati želje, snage, volje i znanja da, da se jedno 30 godina posveti jednoj stvari, ne? Kao što sam se ja posvetio. Počeo sam baš gledat, sad sam gledao, prije nisam razmišljao o tome, a sad kad, smo, kad sam završio, kad je završila ta kad je završila ta... Ako ćemo reći, ta, je, projekt. Taj projekt, ili epopeja, Aj, recimo, e, nekako... E, epopeja, i, smaku, bolje je riječ i, e, i, sa Znazim. i Janicim. Ja sam, ovaj, ja sam počeo kontrolirati e, neke svoje ne, neke svoje prijašnje zapisane i došao, to sam, to je, to je što se dogodilo prošle godine. Prošle godine u maju, negdje tamo, negdje oko, ne znam, 27. 8. maja, sam brojeći kao što nekad su ljudi u INA kad su bio brojili dane kad će se vratiti doma za koliko da. još imaju službe i tako Tak sam brojeći svoje dane došao do toga da sam negdje recimo oko kraja maja 2017. napunio 5000 dana na snigu. Sad kad ja to vama kažem, ja, ja ne znam da li će to nekog impresionirati ili ne, ali probajte malo to koji put izračunat da ste, naravno, nešto od toga je bilo i u Hrvatskoj, ne? Ne znam, na i tako dalje, ali ipak to se događalo posuda okolo po svijetu, pa čak, na primjer, i u Bitoli, <laughs> Bitola, ili se ne trebao, bio trener rukometni, ne? Dakle, tih 5000 dana, to je se dogodilo, počeo, počeo sam ih brojiti i zaokruživati 1988. I onda je, i onda je, to je početak te priče, ne. I toliko je, ona je trajala dotle dok se 20 godina posle toga, ili malo prije, ne znam, 18 godina, dok su se počelo ostvarivati uh, one želje, a možda se to može nazvati planovima, premda je preveć pretenciozno da, da kažem da sam ja, da sam ja bio siguran, uh, da sam ja bio siguran da će ti planovi donijeti takve rezultate kakve su donijeli. A ste vjerovali? Da, vjerovao jesam, gledajte, međutim, normalno, da ja, ja nisam mogao 1988. godine e, doživjeti e, sam pred sobom <laughs> ostvarenje neke te svoje vizije. Zato jel, ja nisam imao viziju da ćemo mi osvojiti deset olimpijskih medalja, nego sam, prije svega je bila želja da sudjelujemo, participiramo u svjetskom kupu, da postignemo tu najviše moguće rezultate, i onda je to polako dolazi. Ja sam imao planove, čak i, i to se može nazvat strušat. Nekom bi to možda čudno bilo. Zamislite se jednog nekakvog bilo kakvog i vrhunskog svjetskog e, trenera koji, koji bi imao 12 godišnji plan rada. Mislim, on ga naprosto ne može imati, jer je profesionalac, jer se od njega očekuju rezultati danas, sutra u Emiratima, ne znam, u Engleskoj, u Westhamu, bilo gdje, ne? Da, to, je, šta le, prije, odmah. to je to je sve skupa jedan jedan, jedan profesionalni cirkus koji je naravno ima i, spo, ima i sportsku vrijednost, ne, ne kažem da nema, ne. Međutim onu iskomsku pravu sportsku vrijednost kao i svako, svaka vrijednost koja nije na razini plesnog teča, ona zahtjeva puno više puno puno više od nego, nego od nekakve promoćurnosti i od nekakvog šarma i, i, znanja također ne koje može donijeti, koje može preokrenuti igru neke reprezentacije, nekog kluba itd. i tako dalje. I tako i to je inače i moja, uopćenito, moja vizija sporta kao takva, da, je on, da on, postane vrijednost, a moglo bi se reći, da on postane neka akademska vrijednost, ne? znači da bi, jer u Francuskoj, je, recimo, normalno da Francuska akademija znanosti, umjetnosti i sporta, E, nagrađuje čak i sportaše. Ne? Kod nas je to nemoguće, jer to je ostatak je jednog akademija mentaliteta. akademija umjetnosti i sporta. Da, da, to je tak, tak. da ima, Janica je dobila njihovu nagradu, isto kad, isto kad je dobila nagradu, isto kad i ja sam prisustvovao tome, do, doletio sam direktno s jednog skijaškog terena, znam da sam, da sam kupio sa koji stvari, ne znam, u izborku u nekom butiku na brzinu, da mogu sjesti i onda se posebnim avionom, sam doletio u, u u i, recimo, jedno, dva, tri sata posle toga sam sudjelovao na tom proglašenju. I imao sam priliku sjediti, kaj, normalno, tam su i mene spomenuli, ja sam isto izišao na, na pozornicu i zahvalio sam se te profesorici koja je, koja je bila predsjednica Akademije u to vrijeme. I, ne znam, tam sam upoznao na brzinu nekoliko zanimljivih ljudi, recimo, Jean-Claude pa onda Jean-Paul Belmonda, Jean pa ne znam Kili... i tako dalje, ali, ali još, ali najviše mi je ostalo uspomeni da sam čovjek koji je isto toga dana primio tu nagradu, a sve se Žist Fontaine. On je, on je, sjedio ovako kraj mene, kraj lijeve strane, tu je sjedio Just on, me. a tu je sjedio, uh, imam ja i slike, to su le, atraktivne slike, naravno je. A s desne strane mi je sjedio Feder um, Federer i njegova supruga, pa onda Janica i tako. Ali kažemo, samo čas kažimo Žiz Fonten, strelac francuske reprezentacije. Da, i ona je bila je kratki sport. prvenstvo u Švedskoj. U bio I onda je bilo, kažemo, bile, jer mnogi Vi se to uključite u to, u to tumačenje, ne? I onda je bilo, ove, bilo strašno mi se sviđao njegov, njegov ove, taj spotovi koji su u njemu prikazani. Ma ne znam, neko je zavio četiri gola, znaš, pa nije to rukomet onda, onda, mislim, stvarno je to zadivljujuće, a to je jedan takav simpatičan i inteligentan u to vrijeme. Jedan, Upozna sam ga ja. Jedan, jedan čovjek, mislim, toliko živahan, pogotovo i za svoje godine, i okretan onako, on, je, on se smija, on jasno, naravno, je poznao Janicu, Janica u to vrijeme je proglašena za sportašicu svijeta, na onom laureu su u, u, u Španjolskoj, onda su bile te slike, ona sa španjolskim kraljem je bila i tako da, Mislim, to je sve, sve bio jedan, ja sam se, ja sam drugi dan ujutro, drugi dan ujutro u 7 sati sam opet već bio na skijaškom terenu. Ne? Znači, to je bilo, to je bilo, to, je... je... Ja, Odličan doživlje, fantastičan Da, doživlje. da. Me, ja kad sam ula, ulazio u tu akademiju, kad sam ulazio u akademiju, onda na prvem bio tamo Jean Paul Belmondo i sad se on smije, on naravno, nije mene znao, nisam tako bilo atraktivan kojanica, ne? Ali on je odmah rekao da se on da će se on slikat sa mnom i sa Janicom jer da jer da on strašno voli skijanje, pa da on je skija, a onda usput tamo bio i Jean-Claude Kili. Onda je bilo još tamo ljudi, bio tamo Schumacher, ne znam ko, jel on nije primao nikakvu nagradu, ali su ga zvali samo zato da malo ukrasi te, i tako dalje. Ovo je bitno meni. Jesu li Kostelići izazvali pravi učinak u vezi pomratka, u vezi nasljednika? Jel se to zaigralo za ili je tu točka i... Ne, teško je odgovoriti na to pitanje. Neki učinak je svakako ostao, ne? Jer oni su se... Zlatna kraljica? Ljudi su se... Da, ljudi su kraljica. Ali ne, ali mislim, ako mislite na, na, mislim, na, na pravi efekt toga, e, to, je, to znači da, da li nekakav poticaj i želju i volju i, i mislim da se, da, se drugi, da se drugi isto to pokušaju i da isto to probaju. Međutim, kažem vam, to je, to je jedna osobna priča koju je, je naprosto najprosto teško ponoviti, zato jer bi se teško neko, pogotovo naši ljudi, teško bi se neko odlučio na, na, na takve avanture. Jer gledajte, da bi vi pobjedili u takvom svoju, druga je stvar košarka, nogom i je, je to kod nas je imalo svoj, da sa takvim modernom background, razumijem tako, jedan hajduk osnovan, 1911 godine ja ne znam koliko dobro u Engleskoj su klubovi stari isto, ne? Pa i u Njemačkoj ne ali nije to posuda po svijetu da se neko može da se neko može da se neko može pohvaliti sa takvom tradicijom i koja, koja nije, koja apsolutno nije, nije, nije kako to bi rekao, ona nije neka, ne, neki, ne, neki pomodni, neki pomodni fenomen ili neki trik, ne? Nego to je ozbiljna stvar, odnosno ljudi su ozbiljno počeli trenirati, igrati nogomet. To je cijela jedna, to, je jedna, isto opet epopeja, mislim, trenera, ljudi koji su oko toga živjeli. Konačno, evo, ovaj slučaj ovog imena koje je dao, koje je dao jedan moj rođak tom klubu, ne, znači to je, to je ozbiljna to je, to je već imalo, imala je podlogu da bude ozbiljna stvar i na toj, na toj, podlozi se onda to očekivano moglo razvijati dalje i rezultati i na međunarodnom nivou i tako dalje. Ne. Međutim, u skijanju nije istina da nije bilo nikakve tradicije, postojala je jedna mala tradicija, e, nije tako daleko kao Hajdukova, sad u maju ove godine imat ćemo jednu veliku ski klub Zagreb, ne, će slaviti svoju stogodišnju, on je osnovan 1918. osnovao je profesor Ivo Lipovčak i on continuo je radio, znači nikad nije prekirno rad, on je postojao za vrijeme Kraljevine no Jugoslavije, on je postojao za vrijeme NDH, postojao u Republici Hrvatskoj Federalnoj jedinici, Jugoslavenskoj, Jugoslaviji i, i normalno i postoji dalje, ne mislim u sadašnjoj Republici Hrvatskoj. Ne? Znači to je to je isto, jedna, to je isto dokaz da je, da je jedna, jedna takva skromna tradicija i dalje dalje živjela i da, će, i, da i da dalje živi. Da se može očekivati da će, da će, se, da će se to na, na, nastaviti. Ali kažem vam, da bi se to nastavilo, treba, ono je nastalo na jedan ovo o čemu smo sad pričali o ovoj tradiciji naše nogometa, na primjer nastala na jedan manje više recimo ne znam, prirodan način i u vrijeme kada, kada, je, kada je, sport počeo dobivati ove moderne kulture kakve su nastale sa, koje su nastale sa, sa onim njihovim markizom uh, Pierre de ne? Sa geslom Citius Altius Fortius, ne? <laughs> one, uh, to, je, to, je, ovaj, to je nastalo jednim, istovremeno sa jednim, to je kraj 19. stoljeća, početak 20. stoljeća, kad je on kad je on ovaj, potaknuo viziju početka nove, moderne olimpijade, za razliku od one antičke, ne? A, ali ova je, je stvar koju smo mi radili, je, je vrsna avantura. A jednu stvar koju sam, koju je svaki narod koji je bio narod robova, kao što smo bili mi, a slično je i danas, jedna od stvari koja je takvom narodu, ja sam to naučio od, od moje mame, ne? To je jedan kontrapunkt koji je strašno zanimljiv. S jedne strane, kad ste vi nečiji podanici, na primjer, ne znam, Habsburgovaca, recimo, ne znam, ili Mlečana, onda su oni kao razvi, dosta razvijena društva, ne znam, i društvenim sistemima, nametnuli jedan, namjet, nametnuli jedan način, jedan odnos prema životu i prema radu, ne, koji je u stvari pozitivan, ne. Nemojte, zaboraviti za koliko su svi oni koji napravili na Jadranu. I ne znam, i razli... samo ne samo gledali, to, i različite druge stvari. Vojarni, bolnica, škola. Da, da, kola. međutim gledajte šta je uh, narod roba. Narod roba ima jednu veliku prednost i zato narod robova odlično funkcionira vani kad dođe u neki sistem. Ne znam, od metropolitena i Milke Trnine do zadnjeg nekog šljakera ne znam, u Njemačkoj i bilo de... dobro, jer je on ne. je isto koji i moja mama, kak je mene odgojila, on je naučen da bude radišan da bude discipliniran i, ovaj, i poslušan jedino što mu je zabranjeno i što mu, mu nikako se ne preobruđa to da bude avanturist ne na naš prvi koji je onaj, onaj, onaj bokelj koji je uplovio svijet do tog, su, do, do tog vremena su drugi ovi narodi veliki koji se naravno ne optužuju za nekakvu indehaziju, jer oni su veliki narodi ne A, Dotle su oni već osvojili svijet ne i mislim, kad malo pogledate anglosaksonce, koji su dali jezik, uh, koji su dali nomenklaturu aerodromima, shippingu, a i svemu ostalome manje ili više, mislim smo mi danas dužni naučiti taj jezik, koji se govori na Novom Zelandu, Australiji, u Kanadi i u Sjevernoj Americi, naravno i u Engleskoj, ne? I ovaj, uh, oni su, uh, njima je dozvoljeno, oni su najme bili avanturisti, kao u, u osnovi, ne? I manje ili više razbojnici isto, ne? <laughs> Ali, ovaj, ali, ali, to je jedan komponenta isto života koja je nama očito, ovaj, koja je nama očito bila uskraćena. Ono se nikad, i, ja sam svojim roditeljima e, baš zbog toga ostao sumnjiv do smrti. Jer, mi je mama uvijek govorila, jer kazam, ja sam se recimo bavio s ribolovom kad nisam imao drugih izvora e, novaca. Ne? A to je polu zabranjena stvar, nije baš kriminal, ne? to vam je, ne znam, to je prekršaj, nije prekršajni postupak, nije, nije ovaj, no, krivični, ne? to nije krivično djelo, no da, ali, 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 ali to je na rubu toga, ne? I da ja sam se bavio sa tim i onda mi je mama stalno govorila, pa veli, sine, veli, pa nismo mi tebe školi, ja sam normalno završio gimnaziju, i to petog gimnaziju koja je cijenjena gimnazija i ta, i poslije i faks i tak, ne? I ovaj, veli, nismo mi tebe školovali da ti budeš podnom ribolovac, ne? Da, ja sam rekao, čuj, ja sad nemam drugog izvora, ja sad ne mogu isto biti u školi, raditi i biti trening, trener, svoje djece, a ja mogu recimo 3-4 mjesta loviti ribe ovaj, i ne znam, iskucati nekih neki tri tisuće maraka recimo za četiri mjeseca lova, ne? Da, se da, da sezonu dočekam da si kupim recimo karte za žičar i tako Pa dajte mi recite koji će čovjek tak živjeti. Mislim, da. to neće niko. To neće niko i nema, pazite, i nema neko ako pokušava da je to usporedat sa o, i on išem, če, ili sa nekim bilo kim, to nema usporedbe to, to je, to je, avanturizam, to je avanturizam, a evo, eto, ovaj čovjek, kad samo da pogledate njegov pogled i to, ne, ja ne velim da sam ja sad direktno njegova krv, ali on je brat od moga djede. Mislim, nije za nas dvojica nismo povezani. Samo to čas. je nemoguće da nismo povezani. Moram vaš monolog, drag mi je, odlično pričate. 240 sekundi promiđba, break za promiđbene poruke, nastavljamo odmah. sata na mljet. I ujutro uvijek, u rano ujutro ću proći sa sjeverne strane. Mislim, bio ko, tamo je debeli snijeg sada. Debeli, mislim, nije, ne da je mali, nego to je... To je ogromno, to je, to je, mislim... Kako je... nema dalmatinaca ovaj... Ma, kako sminaš. nema? Pa evo, Janica i Janica i Ivica imaju dalmatinske krve, Prvi, bar pola na pola, ako ništa drugo. Moja mama je, mislim, prava, fetiva, spličanka, E, mislim, čak je bila i sportašica malo, e, čak je se bavila s atletikom, a znate, to je bilo dosta ovako malo e, atraktivno za vrijeme prije drugog svjetskog rata. Jed, jedan put ste je mi pričali, kad sam bio kod vas, u vašem, vašem, vašem boravku u Splitu. Svako ljeto ste dolazili da, u Splitu. Da, 15 godina, mislim, dokle god nisam kao počeo već ići, ne znam, sam ili sa svojim društvom ili ovako na neki način, ili sa sportom, recimo sa rukometom, ne, <laughs> sve to vrijeme sam uvijek provodio u Splitu, naravno. I gledajte, Split je e, pogotovo bio u ono vrijeme čarobno mjesto jer nije bilo automobila. I, I čujte, uz to je vezano mnogih onih najobičnijih uspomena, budući da smo većinom boravili na nekim mjestima koja su jako blizu mora, a u Splitu je i sve blizu mora. Imali smo neke prijatelje pavaca koji su se zvali, to su, su bili italijani, mislim italijanskog porekla. To, to, je, bio jedan dio, kad sam bio, kad sam bio na primjer, u tom dijelu Splita koji je okrenut prema Lučici i ne znam, i tamo koji gleda na onaj barbarinac. I, to i... To je sjeverna strana Splita. Da, Poljuć Polju da. da. E kad sam tam sam prvi put počeo loviti ribe i to mi je deda mi je isto napravio od kišobrana jednu, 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 puškicu, jednu pračkicu s tim. Mate, ali, mate, mate. mate, barače. mate da. I onda on je i onda to je, recimo, to je bio onda sam kak je grad onda bio je bio tak razvijen kao danas, nisu postali nebodeli ljudi ni i tako. A onda, su, onda, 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 sam recimo jedno cijelo ljeto upoznao taj kraj i taj kraj iskoristio uz cijelu obalu Marijana sam lovio pa bi je normalno ja i plivo na Barbarinac. Pa onda sam se kupo ne znam, tam na, na, na izlazu Jadra u more. To je hladno, je tam i tako, ali je jako lijepo i tako. A imali smo i rođake, mi u Mravincima. I nekako sam, nejako sam i tam. I onda, ne znam, i sad pamtim one epizode sa dedom. Deda me vodi okolo, kada znam, išli smo u Mravince, pa je on njih zafrkavao da su on isto vlaji. E, ne i, vlaj, ne, da, ali ne mogu Ali ne, ali, baš je to bilo zgodno. Jer si to, za, ja sam si zapamtio sve, zato jer on, on je doslovno bio moj vodič po tome. On, ja sam njega držao za ruku, sad imao sam deset godina i onda on je išao okolo i sve mi je pokozio. I tumačio mi stvari koje ja... A šta je bio Dida Mate? Dida Mate je bio visoki službenik železničarski, ali da vidite kak je njegova povijest izgleda, ona je stvarno fantastična i za film je. Jer je ovaj, on je bio šef stanica u Splitu, ne? neko vrijeme, mislim kad željezničke Željeničke zalo... stanice. Željeničke. A gledajte, danas to nije nekak, nekakva, atrakcija, ali nekad je šef željeničke bio bok i batina. Sramo, sramo, u odmah da kažem, sramota je da ovaka ferata ide u Splita do Zagreba, da. 8 sati, da, šest, da. sati, da se 6-7 ja sati da, se vozi danas. I, uglavnom, da, i glavom, on je tamo mene vodio i onda znam kad smo išli u Bravice, onda smo imali Ruđaku u njenu milicu, koja je tamo još uvijek bila mlađa cura, ona je nosila mlijeko u Split, šta znam, mama, tamo, ne. I onda je on je rekao, e, moja milice, kaže, veli, svi ste vi mlaji tu, kaže. A ona kaže, pape, pa ma nismo mi mlaji, mi vidimo more. Ma, svi ste vi od Vranjica na dalje vlaj, kaže. <laughs> A sad je, je či koji nisu unutra, to, je, to vam sad spada u ovu priču koja, je, je istovremeno i, i, i privlačna i, i, i ali, ali vi niste stali tamo u poljudu i špinutu cijelo vrijeme nego ste vi bili... Ne, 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 ja sam bio... A ako je, kad, je, kad je ljeto bilo tako da smo tamo stanovali, onda smo tamo stanovali, Dobro. kod tih pavaca. Onda smo, recimo, jedna... Onda druge dvije destinacije koje smo imali, jedna je bila Matije Gupca broj 2, to znam sigurno, to je to je kuća, na se To je na no, pa to je točno, tak ide ulicama na gore uz breg. Onda drugo smo ili stanovali kod Barbađanka, on je stanovao put Firula broj 17. A to mi onda su mi firule bile i samo srčim dole i to je more, ne? Da. I onda sam tamo cijeli dan... A Split je jedinstveni grad po tome, Bačvice, ovčice, firule, zenta... Zenta i tako dalje. Onda, vidite, ako ak me pitate, ja vam točno kažem to. Onda, onda sam stanovao tamo. Onda smo imali jednu, jednu maminu rođakinju, neku sestričnu koja je Ružić Vojka, znaju nju u Splitu dobro, ne? Jer ona je bila portretistica i, i, i akademijska slikari Ona je bila ne? i radila prekrasne portrete, tako ona je ostavila ne? A onda vam to sve, ona cijela rodbina, ta šera domina, to je ona opet rodbina, Šegvići su opet romini, rođaci nekakvi dalje ili svoj taj, šta ti ja znam. Ima čujte, to, to su smiješni detalji. Je li, onda, detalje, je li ali, onda taj split vama kako nije, u genima nešto pa, znači? Pa, pa kako ne pa čujte, mi ne bi značio. To, pa, to meni imponira, da, da ja sam... Pa glede, pa znam, gledajte, ali kak mi ne bi značio kad je to istinski doživljaj. To nije doživaj koji meni, ne razumiješ, za koji sam ja čuvao. Ja sam bio u njemu, ne? Split je veliki grad, I to uvijek, otvoreni a, a, grad. a znate koliko pješite trebaš ti kad sa put firala 17, ono za ruku pješite dok se mi spustimo dole, pa dok dođemo vamo tamo u Varoš, pa dok dođemo u mateušku Jer ovak negdje, razumiješ, ne? Pa mislim, onda deda ima stotine poznatih ljudi koji ga sreću, razgovaraju s njima. On je, isto, on je isto dio toga, nije, nije tako bio ta, tako, mislim, on takva istaknuta ličnost, recimo, ko njegov brat, ali, ali to, je njegov, to je njegov brat i oni su bili dobri. Familija Oni, oni su bili, ne, ali oni su baš kod braća bili dobro, složna braća. A vidite kako su to živjeli posle tragedije, da su im kuću nacionalizirali, izbacili van partizanke, neke su unutra naselili i ovaj sve što je skupio po cijelom svijetu, darove, pokuco, sve je to vani pokislo. To mi je pričao jedan čovjek, zove se Frano Baras. Da, da, on je... On je bio njihov, njihov susjed. Baras, da, da, da. Baras, da. znam, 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 znam ga osobno. Zna. U redu, da. On je da. napisao tu knjigu Oceanom i morem, Jadranskim morem, i oceanima. To je jedna manje ovako, malo je veća od ove knjižice. I to je, to, to je ono što sam vam rekao kako, ovaj, kakav je, ovaj, je bio odnos prema Talijanima. Ajmo se vrati na Janicu i Ivicu. Može. Da, ovako. Re, rekli ste da u jednom razgovoru, to sam našao ovdje u ovim sjećima, da je Janica mogla biti svjetska tenisačista, čista ten svjetskog pa, dometa, šli. odnosno rekli ste da bi Janica bili rukometači svjetskog kalibra, jer, kaže, važno je da ih se odgoji u svjetonazoru koji na kraju daje prave rezultate. Šta znači to? Gledajte, to je stvar za koju ja, za koju ja mogu potvrditi njezino značenje, ali vam mogu isto tako odgovoriti da ja ne znam kako se dolazi do toga, ja to ne znam. To se ne može, to se ne može mehanički znači, objasniti. Samo Ljudi nisu ne to, ne iskustveno. Prvo genetski, to je jedno, drugo prvo su geni, to je jedno, drugo je drugo je način života, ne? Način života. He, gledajte, ovako sam ja sam odgovorio na suncu. U, sam, u, ja, meni je najgora stvar i najgora uspomena zapravo iz Splita to da se mora popodne ići spavat Ja sam pobjesnio toga, a to je bio običaj koji ne koji Žalot! Pa padne, a, padne, a, padne, a to se ne može promijeniti. U pol tri se ide spavat. I ona ne može, ja, a, a ti čuješ da nam na bačvice ono da, ono da oni ljudi, ono život ide dalje, tom, a mene sad tamo nema ja moram spavati a neću spavati ja neću sad ležim. ja danas ja znam kak sam na ljetu kad sam radio škure ja ni jedne škure nisam u zelenom po farbu, samo zato da me to podsjeća da moram popodne spavati i onda ja neću to, razumiješ, ja neću puno ne spam, a bilo je još jedna epizoda se tu uplao to da je u toj kušti bio jedan pošter koji imao bicikl. Pa onda ljudi nisu još imali bicikle. I u kojim on službeno razvozio okolo s tim biciklom, ne? I onda kad on isto spava po podijen, to je jedina šansa da se dočepam tog bicikla. <laughs> I, i, se... I onda ti idem tam po onim ulicama da se vozim u, u levo, desno, gore. Ali nema automobila, razumiješ, i nema opasnosti, nema ničega. Ma to je za mene, znaš kako je to atrakcija? Kad ti imaš 12 godina, pa ovaj ti bicikl. Pa to je uludilo. Ne, ali onda, to se vam velim. znači moje uspomene iz Splita su originalne. one nisu, ja sam, ja u stvari originalni polusplićari. Dobro, sam možemo, li uspode, ljudi. možemo li napravi razliku i neku distinkciju i sličnosti? Janica i Ivica su brać, brat i sestra, jer pa. prema tome to je velika sličnost. Ali ipak jesu li oni različiti? Jesu, jako su različiti, ne znam ako imate djecu. Gledajte, Imam ima ja četiri Dobro, redu, djeca, e, mislim, su. od istih roditelja, ne znam, možda je Ivica, ovaj čovjek, kad ćete pročitati, malo još prekontrolirate njegove sve moguće aktivnosti koje on ima, on je strahovito bio poli, polivalentan, on se zanimao, tako je isto i Ivica. I onda on, on se nikad nije mogao tako zapravo koncentrirati, kojanica, razumiješ, jer, jer se događalo to da, ne znam, on svira i gitaru i to, i to dosta dobro, nije to zato onda on amater, nego on je... Nije, odličan gitarist, solo gitarist. I onda sam on svira gitaru i popodne vježba trenira. A Janica meni veli, ovak mi pokaže, pokaže mi kako on sad nju gnjavi, ne? A onda njoj, a on njoj kaže, čuj, pa šta da radim popodne? Jer hoće reći da on nije tako glup kao ona, ne? On Ali šta da radim popodne? Pa ja, ja treniram, ja moram svaki dan malo i to. A ona veli, šta da radim? A ona mu veli, nemoj raditi ništa, kaže, gledaj u strop, Ali, znaš, a to je Janicina karakistika. Ona, ne znam, šteta možda niste vidjeli, ima još filmova koji su snimali drugi. Ima jedan pedagoški film koji su snimili Rusi, ruski film sa ruskom naracijom i sve, ne? Ima jedno... O Janici. O Janici. Ne, Janica je unutra, ne, ima i o Irici, ali Janica je unutra, to je odgovor Prav, na ovo centralna pitanje... Centralna figura. Da, ne. Ne, ona je centralna figura utoliko što je uspoređuju sa drugima. Film je inače pedagoški film. On je kako se, poka, kako se ponašaju vrhunski sportaši u stresnim situacijama. Znači ona je sad ovako, ona je prvo po, u slalomu je vodila, u kombinacijskom dijelu u slaloma je vodila, ne, ali sad mora voziti spust sa onom Renatom Gešnom, Martina šta znam i tim ljudima, tem e, djevojkama koje su spustašice i ona zna da nije ona tak dobro u spustu ko ona, a, a trebala bi obraniti jer spustite i, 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 i Slavom će se zbrojiti. I sad, ona sad, ipak je bi trebala biti, međutim, ona nije, ona nije previše, ona nije uopće previše s tim, al, al, ali nju se na glavi se toči to do glava. I sad imate doslovce slike šta te ženske, ove neke skidaju kad si oblače, vidi se da, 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 su, da su, nervozni, da ne mogu to. I onica ovako samo stoji i gleda. Onda je ovaj neko nešto pita, onda ona ovako namigne, ne, onda, je, onda je znači, bita, nije ona je stres nju pomogao. Da, nije tak da. I onda je ona je unutra dođe u onu kućicu gdje je ono steady ready go, gdje će startati, ne? I ona, ona dođe i onda sad počne raz još nije ona na red... ona jedna je, već stoji preko, ona sad će ona, ali to će još proći jedno dvije minute. I onda je ove pita Rus veli šta šta ona govori, kaže, ne? I ona je veli ona priča vice o nekom tam čovjeku i oni dva međusobno skatski on, skatski oni veli vice, Šale neke, ne? I sad ona priča te vice, a ipak se radi o zlatnoj medalji, ne od bilo kakve, ne. I to je ozbiljna stvar, ona će sad za jednu minutu za toga stati preko onoga. Razumiješ, stati preko, preko, one rampe i to, ne. Gdje će startati. Tako da, mislim, u toliko se razlikuje. A, mislim, a Ivica? A Ivica, on ima sto interesa. Pa vidite da je već prešao i Grenland, i Island, i Katja. Pa. pa, čekaj, on a... sam tamo, kaže Ivicu odgajan kao princa. Znači, da bude načitan, glazba, sportski tip ili koje ja, Da igra šah, da, razumeš, da govori jezike, da i to, da ne da zamuckuje, nego, vaš go, govori on, recimo, Kako govori? gledate na te njegove podvige, Grenland, pa onda te... Pa Ma, gledajte, s jedne strane, ne znam, evo, Jurica na naprijed, evo, taj moj spoličarin, ili ne, on to, on to, on to proglašava za, za, pro, za promašeno, po, promašeno davanje poruke mladima, da za avanturizam, baš ono obratno što ja mislim, ne. Da, da, se razvija. pazite, on je, Ivica je jako volio, recimo, Odiseju, na primjer, ili Jadu, ne? I on je već mali, njega je to zanimalo, kako su oni to došli. Onda nam je tu je ta, naodno na Odiseja špilja, sad da li je ili nije, to je sve ali tako je zovu, ne? Onda, ne znam, jedne godine išao na Maltu da vidi Maltu kako su se eh, sa ne? I onda je išao sa svojim nekim prijateljima i dobio je sponzor. Bila mojama, Yamaha sponzor i tak, našao se si sponzor da, da, da može to platiti benzin i što će. Onda je, bilo, onda je htio ići na Itaku da vidi otkud je, je Odisej krenuo ne, sa Itak. Ne. Onda je išao na Itaku i zadržao se na primjer malo u Crnoj Gori pa na Krfu i onda je došao tamo u Jonsko more, kroz Korinski prolaz. I tako. Mislim, to je, on, on je čovjek koji je na kraju je, on diplomirao isto na, na fakultetu. Je, je Diplomirao ovaj sa jednom vojnom temom. To je razlika u ratovanju između antičkih, između Europe i, i, i Azije. Ne znam na koji način oni, oni ratuju, na koji način Europe i da I ima sad jednu zanimljivu temu za doktorat zašto ovi zapravo arapi ne mogu nikako doći na kraj sa Izraelom, zato kod njih žene ne postoje. To ne znam da li to smijem reći ili ćete to izrezati. Neću izrezati, ja ništa, ali ćemo ne. se zaustaviti break za promiljene poruke, 240 sekundi. Znaš kak' je kakvi kak' Ilica je fantastično, zanimljivo i tako dalje. Ovaj, mene, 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 je dirnula i pogodila ova situacija sa Janicom koja je vodi državni ured, da. središnji državni ured za sport. Ovo što se dogodilo u oči turnira, odnosno togom turnira na Braću, u Bolu, kad je ona dolazila i kad su je ovi napali. To je, to je, nešto što je bilo prestrašno. I... Ja to kao otac teško mogu komentirati na drugi način nego jedino kao otac. Ne? Da, je, da mi je žao što je to se dogodilo, šta su joj drmusali auto i tak dalje. O, ostanemo mi na sport. Ne može se tako ponašati prema Janici, pogotovo što je ona, da, da. ona naša heroina i, pa i uradila je puno i to. Recite mi ovo, bo, tu sam pročitao u ovim materijalima da postoji, a to me zanima, zato moram iskoristiti vrijeme nam bježi, inicijativa dekana Kenizeloškog fakulteta 2012. Mate Bertolucija, da se Kostelića Antu proglasi za počasnog doktora. Ja mislim da su oni to zaboravili, a osim toga, gledajte, mislim, bili, ja, mislim da, ja mislim da je to bilo samo zato jer smo u ono vrijeme bili rezultati na vrhu, pa se onda kao i svaka euforija je to a kako čuda tri ostali, dana dosta. A kako ste sad ostali bez titule zaslužnog trenera? Pa isto, gledajte, isto ja to ne želim komentirati, ovaj, Jesam, je ne, jesam, ja, zaslužan ili nisam, mislim, to, trebaju drugi, to nek drugi ocjenjuju, ne. Jer, gledajte, i, i koliko god ja ovo sada što sam pričam, ne, A, o svojim dostignućima pričati, ne može biti ništa nepristojnije nego što je to. Dobro, ali ja vas pitan sam zato zvar, Aha. vi ste ovi čovjek i. Ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, šta, ne znam šta gledajte, meni je, gledajte, u ostalom ovako je. stvar se, to, to se ne tiče samo Hrvatske, da neko misli to je kao naš pecijalnik, neke kažu specijalitet, da je to naš folklor. nije to istina. Da cijeli svijet, od civilizacija postoji se, je, se bori sa jednom stvari. A to je da je svako društvo, da li se radilo o ratu, da li se radilo o vođenju, vođenju jednog, jednog, ili, ili, ili karakteristikama jednog sistema i je uvijek svako loše, svaki loš sistem ima jednu glavnu karakteristiku i, jedinu, koja je zapravo jedino važna. A to je, to si možete zapisati, da loši zapovedaju s boljima od sebe. To se događa kod nas. Ja. Ma mislim, jel, drugo, pazite, ja ne mogu, ja, ja, ne mogu sad to u, u detaljnom detaljno tumačiti, zašto ja nemam ovo, zašto ja nemam ovo. Ne. Ma mislim, gle ako, jel, gledajte, nije, važno, nije važna glorija, I, ne znam, i slava, i ovo, i ovo, doktorat i to. Mislim, stvarno poštovanje je to, na primjer, ne znam, da, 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 u nekoj drugoj zemlji, ne znam, to u Srbiji, na primjer, Zako imaju bruto nacionalni dohodak slabiji od nas. Od njih tre treneri, za drugo ne, za profesionalizam, kod njih treneri za olimpijske medalje, recimo zlatne, dobivaju državnu penziju. Ne? Kod nas toga nema. Kod nas dobio državnu penziju sportaši koji su treneri ne. Jer se smatra da je trener zaradio kao dosta novaca, radeći je, to. Ja nisam nije zaradio. Ali da, ovaj, i to vam kažem, jel, ali sad ko je, kad neko ko je, kako može recimo kod nas neko, kako može imati penziju, veću od mene neko ko ne dolazi u sabor. Znači, druga stvar da ja ne preziram sabor. Znači, oni koji dolaze u sabor, šta god da oni tamo govorili, bilo pametno, bilo glupo, oni ipak ispunjavaju svoju ulogu. Ali oni koji ne dolaze tamo, a dobiti će plaću ili penziju, veću od mene, pa mislim, to, to je kontrapunkt, mislim, koji, koji ne može, on ne može biti, on ne može biti, to je, ne, pazite, druga je stvar dok je neka stvar glupa a druga je stvar dok je neka stvar luda. apsurdna da. Kad je nešto apsurdno, ako ne, jel to je apsurd. Ali, ali ne ali da ja to analiziram i seciram i razgovaram sa recimo da, ne, natežem se, na primjer, sa, sa, sa Matešom i sa, i sa Čopom ili sa bio kim o tome, sam sebi braniči. Ili da Janicu, recimo, nagovaram, pa ja ne, ja ne mogu jednu riječ reći, ne, razumiješ? Jer to je sukob, a sad, po, pogotovo kad se vremena na svaki sukob interesa, ne, kad svi samo stoji i gleda, ti ćeš nešto ovako, ja nemam, ja zapravo o tome šta za reći. To, je, to se francuski veli feti kompli. To je gotov čin. Ovi, ovi se odlučili, E što ti, mislim, a kad on odluči od mene, zašto, na primjer, ne bi on imao, na primjer, ne, čop, svejedno ko, zašto oni ne bi imali sankcije ako se na olimpijadi ne uspije? To znači da oni nisu, da ne, oni nisu bili dovoljno poticajni to. Pa da. Da, da. ipak je vrijedilo ovo sve što ste radili. Jer recimo, pa normalno da je vrijedilo, meni je vrijedilo Ma pa recimo ta, ba, sjajna je ne, velika emocija kad svira državna himna. Normalno, je pa normalno, pa zastavljaj. Pazite, zastavljaj, emocija strašna. Ali međutim, gledajte kaj kod pobjeda. Ja osobno, Volim pobjede samo kratko vrijeme, ali to ih jako, jako ih volim. Jako sam celo meni često suze dođu na oči i stvarno, čime je taj, taj, taj život oko toga, ne? Znači to je vrhunac i sad jednog, jednog od snova, ne? I onda ta sad se to obistini, ne? I onda ti, i onda, recimo, koda ravnom sa svojim snovima, sad sam baš rekao pokojnom doktoru Šućuru, Reko, Šučko, sad se možemo probuditi. Jer do sad je, do sad je ovo smo sanjali, a sad se to sve događa, ne, sad, sad se mi možemo probuditi. Razumiješ, to, je, to je taj jedan moment, kad, ali meni vam, ali poslije toga, poslije toga, već 20 minuta poslije, ili pol sata, to više nije zabavno i nije, i nije, i neugodno. Jer onda ima oko tebe stotine lažljivaca i ne znam, i uopće nekakvih ljudi, koji, koji tebe seciraju nekakav, ne znam, ovi, ovi koji su opinion makeri naši, ante Tomić i laki nekakvi. On je, na primjer, on je rekao da, da se on ne slaže sa osudom tih dečki koji su to napravili. To je, to je izravno napisano, na primjer. Prema tome on je, on je čovjek koji, razumiješ, prema tome sad su, to su, to su sad ti ljudi koji, u stvari, ali, ali ja vam kažem još jednu stvar. Ja ne, ja ne vršim utjecaj na, na, na hrvatsko društvo. I ne mogu ga vršiti. Nego ga vrše takvi ljudi. Oni to vrše, oni su, oni su kraljevi. I zato vam kažem da ovaj film u o kojim se toliko govori, govori o, o, o dobitništvu. Ja sam samo gubitnik. Dobitnik ne. Dobitnik je onaj frajer koji ne dolazi u sabor. Da. Jer on je, pazi, on je postigao savršenstvo života. Neće da radi, je, a plaćan je. I, igra neku ulogu. Pa igra, ne, to što je što igra ulogu, da. Ali, igra neku ulogu, ali ne, vidite se po tom, po tom odnosu, po toj plaći. On na kraju ima veću penziju od mene. Razumem, ne znam koji imam i, koji sam profesor tjelesnog ne? Ali, ali na kraju će on, i, i sad gledajte, ako, ako, vrijednujete neku stvar, ako recimo zamislite da nas dva trčimo na 100 metara, i sad vi, vi kako se zove, pobjedite, a svi meni donesu cveće, razumiješ, Pa misli, pa, pa tu izgleda ko da je neko lut, To, to je, <nozito> je ludost, I sad vam ja vam kažem, ja se toliko zbog toga ne žalostim, Stvarno se, ako bi se morao, kako se obično veli, tagi komedija, to je stvarno komično razumijete to? To, to nije to tragično to je komično ali vas boli to Ma baš ne, zato gledajte, jaz ja ja, ja sem puno gore stvari prošel od tega, razumete. Jaz sem recimo eno celo zimo, da je to mi najgora zima bila v življenju, devetindevetdeset dva in devetindevetdeset tri, jaz sem celo zimo prespal vani, prek sto danes sem spal vani, a ljudem, kadar ti govoriš, da oni ne znajo šta to znači, ti, so bili alo, oni ne znajo, pazite danes ljudje ne znajo, jel beton je bil center for dinama ali rimski imperator, da jih pitaš, oni ne znajo to. In sad kad nekoga vidiš, da spavaš vani, ampak ne v šatoru, nego vani, ovako, na travi recimo tu, nekje, razumete, isto i to moraš biti lukav. Ti u Švicarskoj se, i, i Austriji se ne smije spavati vani. Da. Ne, to, to je zabranjeno. Odmah to te zarobe, u policiju u policiju. zašto ste spavali vani? Pa zato kad nisam imao novaca za spavanje. A osim toga, auto, u, o, djeca su bila mala, one su mogli spavati u auto. Onda je Ivica malo na Janica je dulje spavala u auto. A onda je Ivica je, je spavao s vani, ne? Imali smo poslije, imali smo i one krevete jer on čim te makneš ti od zemlje, to te ne hladi i tako dalje. To je cijela, mislim, to je cijela balada od tome, to, kako se to organizira, i to je, to je ono... Ili velim... knjigu o svom životu? Ma čujte, ne pišem knjigu zato jer, ne, jer mi, pajte, niko neće verovati. Gledajte ovako, jednostavno, ja, mi smo doživjeli to. ja sam recimo razgovarao s nekoliko puta, pa veli on meni Ante, veli pa nemoj preti pa nije to baš tako bilo. Ma čuje, mi smo, ja da vam spričam par epizoda, one su stvarno, zapravo, one su samo Minhausenovske, sad rekli. I one, i moji, meni su ljudi nudili knjigu novca, naravno nisam ja Clinton, pa ću sad ću raditi milijone ora, ove, dolara, ne, ali nudili su mi novce, unaprijed recimo naši emigranti u Kanadi, oni su tam dobro organizirali, imaju svoje kazalište, ono, i to su naši ljudi, doktori, kaznom, ovakvi, razno, ljudi koji tamo žive i koji su se oceli i postali su kanadžani. Onda mi o, nude lovu i onda sad moj bratić koji također živi u Kanadi me predstavlja jednom takvom, čovjeku, jednom čovjeku koji je zainteresiran da bude nakladnik te knjige. Da ona iziđe u Kanadi i tako i dalje, i na hrvatskom i na engleskom. I onda on mene veli ovakvi, veli, uh, gledajte, ovo je moje bratić, Ante Kostilić Gips, njega zovaju, ne, Veli, ono vam je veli ko onaj Minhausen, onaj lažljivac. Samo što se to njemu stvarno sve dogodilo. Pa <laughs> sad, jel kaj se nama dogodilo, viš Zgubili smo novce jedan Takih smo imali malo, ali onda se ne zgubili smo 3, 4, 5 hilja šilinga. Ne? I sad ja, ja, ja sam u muci, ne mogu platiti gaz stan. Ne mogu ovo. I vozimo se tako očajni zapravo između neke benzinske pumpe i to, u Kapruno, To je jedno mjesto, ne? I veli meni Janica, ja nisam, ja sam bio zamišljen više nego, ne? Janica meni veli, tata veli, gledaj, lete novce. E onak pogledam, vidim stvarno ljude okolo skupljaju marke. Ima ih u grmlju, ne. Neki čovjek koji je na lutriji se napio i izgubio je izgubio, ne znam, navodno, 40.000. Čet I sad, to, to sad više nije krađa, jer lovci leže okolo na travi. Tu. I sad mi koji smo izgubili noce, sad nam put, ili Bog, ili vrak, svejedno ko nam šalje tu lov, ne? I sad mi isto izlazimo van i skupljamo lov, ne? Prezumaj, što im I sad, ko će to vjerovati? Ja moram knjigu o tome napisati. Ma nema, to neće. Jer, jer neka, a, a, to je jedan takav doživljaj. A takvih doživljaj ima još. A ove medalje i to, to je jedan od trenutaka, ali samo tada, to vam ja ponavljam još jedanput. put, samo, zašto je on zanimljiv samo tog trenutka? Zato je tog trenutka e, se to događa. Znači, da. dođi, možeš ti biti amerikanac, možeš biti kana, možeš biti bogataš, samo dođi tu, stani dole ispod mene. Ali moraš stat. Ne, ne šta bi tio. Posle već drugi dan već počinje manipuliranje. Znači to? Ne, a tu stani dole, tako da ja ovako gledam. Ne? A ti ovako gledaš ovako. Da. I to, je, Dobro. I to je satisfakcija tih, tih deset minuta, a posle toga više nije. Jer posle toga dolazi o, ljudi ovi koji, koji, koji ko toga, iz toga radi šta god žele. Da, manipulaciju. Da. Kosteliću, hvala vam velika. Ovo je vrlo zanimljivo i mene kao pričati na sada, što se kaže, bilo vrlo poučno i ja vam zahvaljujem, a mislim da da će svima biti zanimljivo. Svi jedva čekaju da vas vidi, da vas čuje. Ma ne znam, Ba će, bit će zanimljivo opet sad kratko vrijeme, ali dobro, nema. Nije, vijenu. nije tako. Ajde, zdravi, zdravi veseli bili, to je bio